Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Slušate emisiju Štik u kojoj vodeći analitičar društveno-političkih događanja u Bosni i Hercegovini Ivan Šire analizira tri aktualne teme. Šire u našem studiju. Šire, dobar ti dan. Dobar dan. Za današnju emisiju odabrali smo sljedeće teme. Prva tema, povećanje mirovina. Druga tema, Milanović uzdrmao javnost posljednjim izjavama. I treća tema, hoće li Srbija morati priznati Kosovo? Idemo na našu prvu temu. Usvajanjem proračuna Federacije BiH za ovu godinu stekli su se uvjeti za povećanje mirovina od 11,1% u Federaciji BiH. Prema riječima Mustafe Trakića, predsjednika Saveza udruga umirovljenika Zeničko-Dobojske županije, mirovine u siječnju će biti uvećane, a isplata će početi 6. veljače. Mi smo dobili informaciju kako će Federalni zavod za mirovinsko i invalidsko osiguranje sve pripremiti za povećanje siječanjskih mirovina, a preduvjet je bio usvajanje proračuna Federacije za 2023. godinu. Umirovljenici će dobiti ček za mirovinu i poseban ček na kojem će biti povećanje od 11,1%. Isplata počinje svakog 5. u mjesecu, ali s obzirom na to da je 5. veljače nedjelja, isplata počinje prvog radnog dana, a to je ponedjeljak 6. veljače. Svatko sebi može izračunati za koliki iznos novca mu je povećana mirovina, kazao je Trakić. Primjera radi, 11,1% povećanja na najnižu mirovinu koja iznosi 445 maraka je 49,3 marke. Nakon ovog povećanja ostaje nam redovito usklađivanje mirovina koje je 15. travnja. S obzirom na to da je sadašnje povećanje mirovina akontativno, preostaje nam redovito usklađivanje mirovina od nekih 3,9% i tu će ići retroaktivno razlika od siječnja. Pojašnjenja radi, u ovoj godini je planirano povećanje od 15% i ovih 11,1% je uzeto od tih 15%, tako da nam ostaje usklađivanje 15. travnja ove godine za 3,9%, kazao je Trakić. Ranije je u zavodu MIO rečeno kako će moći sve pripremiti za siječanjsko povećanje mirovina ako se usvoji proračun Federacije za ovu godinu. U Federaciji BiH je, da podsjetimo, više od 430.000 umirovljenika. Najniža mirovina je 445 maraka, zajamčena je 531,86 maraka, dok je najviša 2174,48 maraka. Šire, evo ide povećanje mirovina umirovljenicima, mislim da je bilo i vrijeme. Da, dakle ove najmanje mirovine, one su do danas bile 445 maraka, od ponedjeljka najmanja mirovina će biti 50 maraka uvećana i bit će 495 maraka, dakle 5 maraka manje od 500 maraka, a ostale su isto povećane 11,1%. Što je ovdje problem? Problem je što je upravo najveći broj mirovina, koji čak 270.000 koji primaju tu najmanju zajamčenu mirovinu, koja je do danas bila 445 maraka, a od ponedjeljka, od 6. veljače, bit će 495 maraka. Slavodobitno su naši političari ovo juče svi objavili, portali vrište na tu vijest, međutim, standard života nije povećan s ovim, jer ono što najviše brine naše umirovljenike i sve nas koji živimo u Federaciji i u državi BiH jeste nevjerojatna inflacija, skok cijena, i to ponajviše ono što nama najmanje paše, a to je hrana, prehrambeni artikli koji su otišli u nebo, mnogi od njih poput mlijeka 3-4 puta, meso, energenti duplo, i onda ovih 11% je ništa u odnosu koliko je uzdrman jedan obiteljski život, pogotovo jednoga umirovljenika. Što s 500 maraka, ako se zna da je, čini mi se, prošli mjesec potrošačka korpa prehrambeni artikala za četveročlanu obitelj iznosila preko 3000 maraka. Kako čarobnjačkim
načinom uspjeti prevladati jedan mjesec ovako malim prihodima. Mislim da država može pomoći ne samo kontinuiranim povećanjem mirovina, nego i još jednom stvari koja postoji, dakle instrument u vladi federacije, pa i u državi Bosne i Hercegovine, da se pomogne ovoj najugroženijem dijelu puka, a to su umirovljenici. A to je da se kontinuirano uz dizanje mirovina kontinuirano snižavaju najvažniji artikli gdje postoji manipulativni prostor, a to je mlijeko, meso, energenti, zaštitna sredstva za poljoprivrednike. Tu ima sasvim dovoljno prostora da se oslobađanjem od akciza, smanjivanjem poreskih nameta, pristojbi, cijene, one koje su najbitnije za život jednoga čovjeka, prehrambenih artikala, makar 20-30 bez problema posto smanje, uz kontinuirano usklađivanje mirovina, može se tijekom ove 2023. koliko toliko unormalizirati život najugroženijih pučana u ovoj napaćenoj državi. Jer neshvatljivo je, mi smo svi svjedoci bili prošlih godina, iz Hrvatske se dolazilo u Bosnu i Hercegovinu u šoping. Mi sad imamo tragikomičnu situaciju da se recimo iz Ljubuškog ide u Lidl jer je 15 do 20% jeftiniji, zamislite, jedan Lidl u Hrvatskoj je 20% skuplji od slovenskog Lidla. A onda kakve su cijene kod nas kad se nama iz Ljubuškog isplati ići u Metkoviće u Lidl ili ne znam po Sušacima i Gruđanima u Imotski u shopping centre njihove i kupovati prehrambene artikle. Dakle, ovdje ima manipulativnog prostora da se snize cijene onoga što nas najviše brine, a to je prehrambeni artikli, i uz dizanje stalno mirovina, pa makar s tih par posto možemo doći u nekakvu situaciju da se koliko toliko unormalizira stanje. Mi imamo dodatan problem, pogotovo mi iz zapadne Hercegovine. Mi imamo jedan raritetni dio načina života kakav ne postoji nigdje na zemaljskoj kugli. Mi smo sami sebe opteretili načinom života i običajima koju i Bill Gates bi imao problem da na određeni način prevlada. Govorim u ekonomskom smislu. Jer mi ovdje slavimo i Božiće i Uskrse, a blagoslove polja, rođendane, krštenja, krizme, pričesti, slave raznih vrsta obljetnica uz kontinuirane obveze komunalija koje moramo plaćati. Svako dijete u obitelji, pa i djed i baka imaju mobitele uz struju, vodu i ostale komunalije. Tko će to sve pohvatati sa ovako slabašnim primanjima? Dakle, sve iz povijesti smo zadržali, a sve novotarije ovoga svijeta smo uzeli. Ja se sjećam nekad kao dijete 70. godina, moj pokojni otac bi mene rekao od svih ovih pristojbi od kojih sam ja nabrojao, jedino 70. godina jedan prosječan čovjek iz Ljubuškog je plaćao električnu energiju. I to moj pokojni otac bi rekao, sine, ajde idi plati svjetlo. Ne električnu energiju, nego svjetlo, jer smo samo imali priključak sijalice. Kasnije su došle te televizije i radio i ostale stvari moderne, dakle plaćala se samo jedna pristojba, a sad imate 100 stvari koje jedna obitelj mora platiti i normalno stalno smo u problemima da sve ovo možemo pohvatati. Dakle, završavajući ovu temu, zaista moramo i mi sa svojim životima malo razmisliti, ali normalno i država, čak krenuo bih od mjesne zajednice do općine, gradova, županija, federacije i države, svi na neki način uticati da se ovo teško gospodarska situacija što lakše prevlada, jer objektivno zaista nije lako
obitelji, pojedinci, a naročito ovdje pomenuti umirovljenici su jako ugroženi i morat će se ovdje dobro razmisliti. Mi vidimo situaciju da primjerice mnogi naši umirovljenici su prisiljeni da rade još jedan ili dva dodatna honorarna posla da bi mogli ne samo oni živjeti, nego je red ako se može i djeci i unucima pomoć, a normalno tko voli više unuke nego baba i djed, i onda vidimo naše umirovljenike koji i pored mirovine rade neke honorarne poslove da bi se ono obiteljski moglo izdržati svi ovi udari kojima smo svi izloženi. Vrijeme će pred nama pokazati kako ćemo se uspjeti othrvati sa svim ovim. Šire idemo na našu drugu temu, a to je Milanović uzdrmao javnost posljednjim izjavama. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović još od stupanja na dužnost svojim izjavama intrigira javnost ne samo u hrvatskoj regiji, već i puno šire. Međutim, prije neki dan dao je nekoliko izjava, odnosno jednu izjavu koju se dotakao više stvari. Ta izjava je do sada najviše zaintrigirala i uznemirila javnost u regiji, a možemo reći i u cijeloj Europi. Održao je presicu u Petrinji na kojoj je govorio o ratu u Ukrajini, stanju u hrvatskoj vojsci, Kosovu, Srbiji i brojnim drugim temama. Dok ne shvatite da Srbija i Rusija nije isto, da je to nažalost bolna činjenica i opasnost, anektirali smo Kosovo, mi međunarodna zajednica, uzeto je od Srbije, ko je to napravio nego mi? Jesmo priznali Kosovo? Nije aneksija nego otimanje. Kak se to zove? Ekstrakcija. Nije šija nego vrat. Ovo nije dovođenje u pitanje Kosova nego cijelog koncepta, a rekao je među ostalim Milanović. Koji je cilj ovog rata? Rat protiv nuklearne sile koja ratuje u drugoj zemlji. Jel postoji konvencionalan način da se pobjedi takva zemlja? Upitao je. Tko plaća cijenu? Europa. Amerika plaća najmanje, kazao je u istom govoru. Od 2014. do 2022. mi gledamo kako netko provocira Rusiju s namjerom da ovaj rat izbije. Izbio je. Prošlo je godinu dana, mi tek sad razgovaramo o tenkovima. Nijedan američki tenk neće otići u godinu dana u Ukrajinu. Sve njemačke tenkove poslaćemo tamo, rekao je. Kazao je da njemačke tenkove čeka ista sudbina kao i ranije. Poljska zastupnica govori da Rusiju treba raskomadati, a Rusija nije napala Poljsku, ni neće, preslaba je. Kojeg vraga Turci rade u BiH? Od hrvatske pudlice rade Borel, Mogherini i neki mediji, rekao je o mirovnoj misiji u BiH u kojoj je odbijeno sudjelovanje Hrvatske. Predaja nije ovo bi bilo uglavnom to što je Milanović rekao, izvukli smo jedan manji dio. Šire Milanovićeve izjave, ove koje smo ovdje kazali, još neke uzdrmale su javnost u Hrvatskoj, u Europi. Oglasila se i Rusija, Srbija, evo, bilo je tu svega i svačega. Tako je. Zanimljiv je predsjednik Milanović, što god mislili o njeme. Ja osobno u mnogim stvarima sa njim se ne slažem, pa i nekim životnim temama i stvarima. On je ateista, nevjernik, a ja sam teista, odnosno vjernik. Politički se puno razlikujem od njega, ali ne mogu reći da neke stvari koje je on rekao u zadnjih godinu, dvije dana, zaista ja mislim isto kao i on je rekao 100% istinu, ali on kao predsjednik jedne države koja je članica NATO pakta i Europske unije možda je nije trebao reći. Podsjeća me na onoga, samo ovdje je bio malo mudriji od predsjednika Milanovića, iz one poznate slavne serije Velog mista, gdje onaj Jozo Škovacin, komunalac splitski, razgovara sa svojim prijateljem gradonačelnikom koji je lukav i zna da hoće da sazna neke stvari u gradu koje on kao gradonačelnik ne zna, pa pokušava od onih koji dobro znaju što se u gradu tajno radi i govori, pokušava izvući od Joze Škovacina
Špire Guberine, jeli, šta se događa u gradu, a on njemu kaže: moj lipi gradonačelniče, ima lipi stvari za pripovidit, ali ne smijem ti reći. Lukavi Jozo Škovacin. Nažalost, Milanović nije lukav, on je iskren, ali nažalost često puta po onoj poslovici brža sedla od konja. Tako je i kod njega. On neki dan reče jednu rečenicu: Amerikanci vode proksi rat protiv Rusa, preko Ukrajinaca. Mnogi nisu znali šta to znači proksi. To je posrednički rat. Znači, Amerikanci proksi, posrednički rat vode protiv Rusa preko Ukrajine. Ukrajinski civili ginu, ukrajinski vojnici ginu, ukrajinski civili i djeca bježe, a infrastruktura se ruši i ravna, slabi se time i veliki ruski medvjed, Amerikancima fantastično, a svi drugi pate. Što tu nije bila istina? To je 100% istina, ali je ne smiješ reći. Ako si predsjednik države koja je članica NATO pakta i Europske unije, ti praviš problem. I stvorio se zbog tog proksi, koja je istina, veliki problem. Onda je pomalo, rekao bih nevješto, spomenuo kako je Kosovo istrgnuto iz ruka Srbije, što su ovi dočekali na Kub iz Srbije, iako on nije mislio tako, on je mislio nešto drugo, pa je dan poslije i pojašnjavao situaciju u kojoj se našla Srbija vezano za ovaj ukrajinsko-ruski sukob i morao je objašnjavati neke svoje situacije koje su neki uzeli onako kako njima odgovara da se interpretiraju. Time je sam skočio više puta sebi u usta, ali je činjenica da je on iskreno govorio i oko nekih stvari koje se događaju u Bosni i Hercegovini, stao je u zaštitu hrvatskog naroda, jasno rekao što se radi u slučaju Komšić i u nekim drugim situacijama, nedvosmisleno je stao iza prava svog naroda u Bosni i Hercegovini, ali i za prava obespravljenih u Republici Hrvatskoj, ali to je taj opet bjesomučni rat koji traje između predsjednika vlade Plenkovića i njega, koji šteti, osobno mislim, i jednome i drugome, ali ono što je problem, šteti hrvatskim građanima i u Hrvatskoj, ali nama, pogotovo Hrvatima u Bosni i Hercegovini, jer mi, Hrvati u Bosni i Hercegovini, kao jedna relativno ugrožena skupina naroda, ne smijemo si dozvoliti i nemamo taj luksus da nam predsjednik vlade i predsjednik države kao vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske, Hrvatske vojske, ne samo ne pričaju, nego se nevjerojatno svađaju i time slabe i moć te države, pa i našeg naroda ovdje. Jer mi ovdje moramo dobri biti i sa predsjednikom države i sa predsjednikom vlade radi naših interesa, ali i interesa Republike Hrvatske. Mislim da bi dobro bilo, ne znam šta rade savjetnici gospodina Milanovića. Ja da sam mu savjetnik, ja bi mu rekao: u 90% stvari, predsjedniče, s vama se slažem, ali nemojte se ljutiti, morat ćete retoriku promijeniti. Neke stvari, bez obzira što su istina, nekad jednostavno rečeno ne smijete reći. Jer ako ih kažete, onda je to veliki nered. Jer neki dan je, vidim, neki njemački poznati analitičar, ne neki dan, nego jučer, rekao što hoće Milanović. Da izbaci Hrvatsku iz Europske unije, da izađe iz NATO pakta, to je sad soliranje. Ali činjenica je, kada previše se obrušite na te institucije, da u Europi se postavlja pitanje što iza svega stoji. Siguran sam da Milanović je proevropski orijentiran i da želi Hrvatsku u Europskoj uniji i u NATO paktu i u svim euroatlantskim integracijama gdje Hrvatskoj i je mjesto i gdje objektivno jeste. Ali kažem da je nespretan nekad u izjavama, nespretan je i treba će u budućnosti malo na to pripaziti, jer mislim da ipak najviše sebi šteti time. Vidjet ćemo kako će to ponašanje biti u budućnosti. Ja vjerujem da će biti ipak malo skuliranja. Idemo na našu treću temu, a to je hoće li Srbija morati priznati Kosovo. Evo,
kad smo govorili o ovoj drugoj temi, spomenuli smo i što je rekao Milanović, poslije toga se nešto i pravdao, evo, nisam to naveo u uvodu, ali nešto si ti o tome kazao šire. A u Srbiji sinoć je održano zasjedanje parlamenta Srbije. Predaja nije opcija, naša politika bit će da pod svaku cijenu sačuvamo mir i stabilnost, da se suzdržimo i ne odgovaramo na provokacije, osim ako životi i imovina ljudi ne budu ugroženi, rekao je na toj sjednici predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predstavivši plan Europske unije za Kosovo kao non-paper. On je na posebnoj sjednici Skupštine Srbije o Kosovu, na kojoj se očekivalo da zastupnika upozna s francusko-njemačkim planom za Kosovo, rekao da će ukazati na sve najlošije točke te inicijative, ali da ne smije iznijeti cijeli plan, već samo ono što je najgore za Srbiju. U jednom je trenutku gotovo izbila prava tuča između zastupnika vlasti i opozicije. Najprije je došlo do verbalnog obračuna, a onda i do naguravanja. Sve se odvijalo ispred Vučićeva stola. Oporbeni zastupnici nakon toga su vikali izdaja, izdaja. Vučić je nakon toga potpuno pobjesnio. Oporbene zastupnike nazivao je huliganima i lopovima. Nakon Vučićeva urlanja opozicija je skandirala ne damo Kosovo i ostavka, ostavka. U samom planu najteže stvari za nas su da se Srbija neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji, rekao je Vučić, naglasivši kako Beograd ne može spriječiti prijem Kosova u Vijeće Europe i u NATO. Protivili se ne protivili, u Vijeću Europe u trenutku kad oni odluče imaće većinu, protivili se ne protivili, imaće većinu za NATO. Protivili se ne protivili za Europsku uniju, to je njihova odluka, rekao je Vučić. Na kritike oporbe, kako im plan o kojem se raspravlja nije dostupan, Vučić ih je pozvao u svoj ured u ponedjeljak da im pokaže francusko-njemački prijedlog, inzistirajući da je to neformalni dokument, non-paper, te da ga se zato ne smije objavljivati jer je to pravilo u diplomaciji. Šire, burno je na Kosovu, burno je u Srbiji, Europska unija pritiska Srbiju. Evo što dalje očekivati u ovom, ne znam da li kažemo sukobu ili uglavnom veći je sukob u samoj Srbiji sad trenutno nego između Srbije i Kosova. Da, gori i na sjeveru Kosova, tu su napete situacije i povremeno i bude ovih dana, bilo je i prebijanje Albanaca, prebijanje srpskih mladića, bilo je vatre otvaranja, bilo je čak i ubojstava. Dakle, nije da nema čak ni fizičkih obračuna, a pogotovo je kontinuirani problem mogućnosti izbijanja zaista pravog rata srpsko-albanskoga na sjevernom dijelu ove nekadašnje srpske pokrajine, a danas dobrim dijelom nezavisne države Kosovo, koje Srbi ne priznaju. Vučić mi nikad nije bio simpatičan tip, ne djeluje mi nekako iskreno, ja ga ne volim još dok je bio mladi radikal, desna ruka Vojislava Šešelja, kada su špartali po okupiranim dijelovima Hrvatske i s njihovom glasnom pričom Hrvatska će biti onolika kolika se vidi sa zvonika Zagrebačke katedrale. Karlovac, Virovitica, Karlobag. A Šešelj bi znao reći još manje, dakle ono što se vidi iz katedrale, to je Hrvatska. Šešelj je zanimljivo i izgovarao Karlovac, Virovitica, Karlobag. Da. Rotacionist. Ali dobro, nije im to pošlo za rukom, a u Glini reče ovo je Srbija. 92. na treću kad je došao držati vatrene govore. Ali dobro, to nije tema ovoga dijela. Sad takav radikal da se izvučije u janjeću kožu ubaci i gledajući sinoć tuču
ovih poslanika u Beogradskoj skupštini, čovjek se upita kakvi su ovi desničari kad je Vučić malo janje, kakvi su oni, jer su juče poludjeli samo što je on pročitao što Europska unija zahtjeva od Srbije u ovom odnosu srpsko-albanskog. Dakle, istina je da je njih 5-6 pošlo da prebije Vučića, ali su onda ovi njegovi skočili, spriječili su da ga pretuku, ali su se onda između sebe malo tukli, naguravali i to se nekako uspjelo smiriti i završiti. Moram biti iskren, sinoć sam se nekako zamišljao u koži Vučića. Zaista mu nije lako. S jedne strane, on nije glup čovjek i svjestan je da Srbija ne može u središtu Europe opstati ako ne kontaktirate sa ostatkom Europe, pogotovo sa Europskom unijom, u gospodarskom, kulturnom, sportskom, svakom trgovačkom, svakom drugom smislu. Ne možete ignorirati gdje živite. A s druge strane, kako se odreći sve te srpske zemlje, ja to govorim iz njihove perspektive, jer oni kosovsku zemlju drže za svetu, kako je se za sva vremena odreći, a odrećete je se onog trenutka ako Kosovo priznate kao neovisna država. Druga je stvar što praktično stanje stvari nije dobro za Srbe ni za Srbiju. Gledajući povijesno, puno je više Srbija Kosovo nego je Beograd, vjerovali ili ne. Pa prije samo 100 i nešto godina Beograd je imao više džamija od Istanbula. To je bio više muslimanski grad nego je Istanbul. Ali danas je Beograd srbijanska prijestolnica, a Kosovo, gdje je nekad bilo najveći broj starih manastira srpskih, nema ih. Jednom su Albanci rekli veliku istinu od koje se Srbima diže kosa na glavi. Albanci su rekli, mi smo našim genitalijama pobijedili Srbe. Dakle, oni su imali odličan natalitet, iako se njihovi Albanci, dakle s Kosova, nevjerojatno brzo iseljavaju u zemlje Europe i svijeta, ponajviše u Sjedinjene Američke Države i zanimljivo u Švicarsku. Tamo ih ima blizu 2 miliona, ali svaka obitelj ima od 5 do 15 djece i opet ih ima malo manje od 2 miliona na Kosovu. Mnogo više od Srba koji su godinama u užu Srbiju iseljavali, ostalo ih je malo na sjeveru Kosova i zaista su Albanci demografski ih potukli i danas jednostavno rečeno oni kontroliraju kompletno Kosovo i s tim što je ovo više jedan politički problem. Ja sam ovako razmišljao, čak kad bi, evo, nekim čudom Kosovo ostalo u sastavu srbijanske države i da cijeli svijet to podrži, opet bi Srbi imali nemirnih 2 miliona ljudi na jugu svoje države koji bi apsolutno bili protiv svega u takvoj jednoj državi. Dakle, problem. Kosovo je neovisno i ući će u euroatlantske integracije, htjeli to Srbi ili ne. I Vučić je dobro juče započeo razgovor, on već dugo mjeseci plače i boji se reći istinu. Istina nije lagana. Njemu je neki dan rečeno od strane dužnosnika, pa ne samo dužnosnika, i Macrona i Olafa Scholza, dvije najvažnije persone Europskoj uniji. Dakle, ako hoćete jednog dana biti sastavni dio euroatlantskih integracija, morate priznat Kosovo. Ako želite da naše tvrtke i dalje dolaze u Srbiju, a morate znati da više njemačkih tvrtki ulaže u Srbiju nego u Bosnu i Hercegovinu zajedno. 100.000 srbijanskih radnika direktno ili indirektno radi za njemačke tvrtke. To je ogroman broj. Imate italijanskih dosta tvrtki, francuskih tvrtki. Dakle, te privrede ponajači europskih država su involvirane u privredu Srbije i vrlo je Srbima važno da i dalje tu investicije dolaze. A ovi su zaprijetili, ne priznate li Kosovo, mi se povlačimo, dakle Europska unija se povlači, nikad nećete postati sastavni dio euroatlantskih integracija, znači nećete u Europsku uniju, u NATO pakt svakako ne želite, ali u Europsku uniju nećete, svi tokovi privredni, kulturni, gospodarski, sportski će biti zatomljeni, kao prema Rusima ćemo se ponašati, pa vi sad gledajte hoće li se to vama isplatiti, ne. Ali ako se i tako budete ponašati, mi ćemo opet jednostrano priznati Kosovo. I šta sad radite?
Da li uraditi ono što će svakako Europska unija uraditi s Kosovom, pa imat mir i prosperitet, ili ući u opće konfrontacije. Vidjeli smo ove dveri, kako ih zovu desničari srbijanski, su spremni i u rat ići, samo ne damo Kosovo. Kako ćeš osvojiti Kosovo? Možda fizički možeš 5 dana vladat Kosovom, ali nemaš manipulativnu masu naroda, civila kojeg ćeš vratiti na Kosovo i da postaju većinski puh, osim ove općine na sjeveru. S druge strane, Albin Kurti, prvi čovjek kosovske države, pravi isto probleme. Ovi nekoliko općina sa srpskom većinom na sjeveru Kosova, prije svega najveći ovaj grad Mitrovica je podijeljen na ovaj albanski srpski dio, bi trebali postati nekakva zajednica općina. On se boji da to ne postane nova Republika Srpska i ne želi to, iako zna međunarodna zajednica, pa i Amerikanci pogotovo, ako je politika mrkve i batine. Pobogu, morate Srbima nešto dati. A to je onda makar ta zajednica srpskih općina, jer oni se užasno boje albanske čizme da će ih terorizirati tu ako ispuste vlast. I onda Amerikanci i Europljani žele Srbima makar osigurati nekakvu vrstu, hajdemo reći, neke vrste manje autonomije koja bi se zvala zajednica srpskih općina na sjeveru Kosova. Morat će za kraj ove teme i emisije i Srbi i Albanci napraviti jednu neminovnu stvar, ovo što ću sad reći. Ovo se mora dogoditi, inače ode sve kragu. Dakle, Srbija će morat priznat Kosovo kao neovisnu državu, s jedne strane, a Albin Kurti i diplomacija Kosova će morati priznati srpske općine na sjeveru Kosova i na takav način makar dio srpskog puka zadovoljiti, a ove dveri, desničari Srbije neka zaborave da će Kosovo više ikada biti Srbija. To je zaboravljena priča, to je nekada bilo i Hrvatska je nekada bila daleko veća nego je danas, ali to je priča koja je prošla i srbijanska priča je prošla, manastiri su ostali, ali zato na njihovu žalost nije srbijanski narod. Treba se pomiriti s činjenicom, neovisno Kosovo treba i Srbija priznat, Albin Kurti i Albanci priznati općine sa ovim većinskim srpskim pukom, njih ima 4-5 manjih, mislim negdje gore na sjeveru Kosova, i na takav način završiti ovu priču koja je bitna ne samo za Albance i Srbe, jer neko meni kaže pa šire, pazi, to je od nas daleko. Pa nije, to je par 100 kilometara od nas i ne daj Bože sutra dole rata, mnogi misle to nema veze s Bosnom i Hercegovinom. Svatko tko je blizu ima veze, i tekako ima veze, i nikom nije dobro da se puca u blizini država, evo gdje mi živimo, pogotovo recimo ovaj dio Bosne i Hercegovine gdje mi živimo i Republika Hrvatska dobrim dijelom žive od turizma. Koji će ti turist doći, ne daj Bože da se puca na Kosovu, ona iz Australije i Sjedinjenih Američkih Država, kad na Google Mapsu ugleda gdje se puca, gdje je Dubrovnik, to imate dojam da je to 5 minuta hoda na prvi pogled. Znači, dobro bi bilo da se ovo sve u miru završi. Kao što rekoh, za kraj, Srbi, priznajte neovisno Kosovo, priznajte ti par općina pod srpskom većinom na sjeveru i makar ćemo tu priču završiti na ovom nemirnom jugoistoku Europe. Šire, hvala ti lijepa na ovim komentarima. Poštovani slušatelji, hvala i vama što ste bili s nama. Slušajte nas ponovo idući petak u ovo isto vrijeme od 13 sati i 15 minuta, a danas i dalje ostanite uz program Radija Ljubuški.